Nakon 9 mjeseci pregovaranja, grad Velika Gorica i Sindikat kulture uspjeli su dogovoriti izmjene i dopune kolektivnog ugovora. Pregovori jesu bili, dosta vremena se izgubilo na pregovorima, međutim, na svu sreću završili su ovim potpisivanjem dodatka. Dogovoreno da će se kroz vremensko razdoblje od 3 godine, znači računajući od 1.1.19. 20. 21. doseći ona dogovorena razina povećanja koeficijenata, a to znači povećanje plaća 10, 12%, 15%, zavisi u odnosu na koja radna mjesta. Mogu slobodno reći, prošla su vremena kad su radnici očajnički tražili posao u našoj domovini, u našem gradu. Nažalost, kada vide da jednostavno ovdje nemaju prosperiteta, odluče se i odu vani raditi za puno veću plaću, i zato je fokus treba biti stavljen na radnike uz dužno poštovanje svim ovim naporima grada u smislu otvaranja i bazena i druge infrastrukture. Ona je bitna i to čini grad gradom, ali zaposlenike treba staviti u fokus i na svu sreću grad Velika Gorica je pokazao interes za to. Povećanje plaće iznosit će između 200 i 300 kuna, ovisno o stručnoj spremi i poreskim olakšicama. Želja nam je do 2021. iznivelirati, dakle, sve djelatnike u gradu, kako bi onda napravili jedno, kako sam rekao, harmonično i zadovoljno društvo. Zahvaljujem se svima koji su sudjelovali u ovom pregovaranju i nadam se da će to rezultirati boljim i kvalitetnim, još boljim i kvalitetnim životom u našoj Velikoj Gorici.